prvi ko će saznati zaključke o aferi u HEP-u rekao da je zapravo sve razjašnjeno još ljetos. Doista? Sve je razjašnjeno još ljetos? Pa evo, ni ja to nisam znao. Koliko ja znam, ništa nije razjašnjeno. I dan danas ne zna kako se to moglo dogoditi. Zašto mehanizmi koji postoje da to spriječe nisu funkcionirali, odnosno zašto su sankcionirani oni koji su upozorili da se dogodio problem, jer je to bilo prvo, ono, nek visi Pedr, nek visi onaj koji je ukazao da se ovdje nešto događa, ali ono što je najgore, sustav i dalje funkcionira na način da se to može dogoditi i sutra. Zaštitni mehanizmi su u ovom trenutku bili samo javnost koja je za to saznala i spriječila da se pljačka događa i dalje. Jer treba biti potpuno jasan. Upozoravalo se mjesecima da će doći do problema da se plin mora prodavati za cent, a vladajući HDZ, Plenković, Filipović i njegova bulumenta nije željela poduzeti ništa. Barbarić je morao otići, na kraju je otišao zbog nečega što je u biti, kad se podvuče crta, najmanje opće društveno štetno. Da, to je kazneno djelo, bespravna gradnja u zaštićenom obalnom pojasu. Ali mi s druge strane imamo štetu koja se mjerila milijunima eura. A i brojne druge afere koje se vezuju s HEP-om.